Puno vam hvala. Evo, hvala što ste došli. Evo, prije svega bih htio pozdraviti učenike. Ovo je, koja je točno škola? Obrtnička škola. Obrtnička škola, evo. Evo, jako mi je drago. Tako da ste, ipak, osjećamo ugodnije kad je ovako puna dvorana. Evo, tamo smo popunili cijelu dvoranu. Ovako, ja obično naslov svojih predavanja u upitnom obliku kažem. Prema tome, nemojte očekivati da će dobiti odgovor što je to svjetlost, nego mislim, ovo pitanje mi ostavlja slobodu da vama postavim pitanje što vi mislite da je svjetlost i da ostane puno neodgovorenih pitanja na kraju, zato što je to jedna beskonačna tema, teško je odgovoriti. Evo pa ja bih krenuo od toga da možda vi kažete kako vi doživljavate šta je svjetlost, koju, evo, da počnemo od zadnjeg reda. Hoćete vi reći šta mislite šta je svjetlost, kako bi vi definirali svjetlost? Pa da čujemo malo različita mišljenja, pa da krenemo od tih ideja. Jel želite odgovoriti? Teško vam je govoriti o svjetlosti. Evo, vi se smijete, možete vi reći šta je svjetlost. Mislim, jako je dobro da se uspostavi nekakav kontakt i da pokušate odgovarati. Meni je isto puno jednostavnije komunicirati ako, mislim, nije nikakva, ne treba biti nekakva strašno pametna definicija, ali šta vi, kako vi doživljavate svjetlost. Dobro, onda možemo krenuti od ove slike. Jel znate možda šta predstavlja ova slika ili vas to na nešto podsjeća? Šta ova slika? Šta predstavlja ova slika i šta je ovo? Recite. Molim? Polarna svjetlost. Možda. Inače, ovo je jedna umjetnička slika. Jel znate čija je slika? Jedan dosta poznat slikar. Evo, profesor Žanić zna. Neki impresionista sam. Čak prije impresionista. Prije impresionista. Pa je, da, romantizam. To je engleski slikar Turner. Ili Turner, kako bi trebalo izgovoriti. Nedavno je bio, evo, to je jedna druga njegova slika. Znači, to je još, da, ja mislim da on spada pod romantizam, to početka 19. stoljeća, onda su ga optuživali da su njegove slike nedovršene. Ali što se tiče osjećaja svjetla i doživlja koje nam svjetlo daje, a vi ste inače spomenuli ovo polarno svjetlo. Evo, to je jedna fotografija polarnog svjetla. Mislim, stvarno, svjetlo je nešto što nas okružuje. Evo, baš sam spomenuo u ovom sažetku, na primjer, vizualna doživljaj svijeta je možda najintenzivniji, najvažniji. Mi smo sve više vizualni tipovi, sve manje, druga osjetljiva postoji sve manje važna. A glavna stvar koja je, znači, fenomen fizikalni koji je iza toga je svjetlost. Sad se postavlja pitanje šta svjetlost stvarno je. Sad ću malo polemički, znači evo da počnem, znači ovo je naslov, to sam isto našao neku lijepu sliku koja mi odgovara za ovo predavanje. Da krenemo od Goethea. Jako je poznata polemika koja je početkom 19. stoljeća postojala između Goethea i Newtona, zato što je Goethe bio jako nesretan sa Newtonovom teorijom svjetlosti. Znači, Newton je 1704. objavio jednu knjigu koja se zove Optics i tu je iznio svoje viđenje svjetlosti, a njegova jedna od najvažnijih rezultata je bio vezan, evo samo da pokažem, sa ovim fenomenom. Znači, sa dugom. Evo, ja sam donio jednu prizmu i možemo, ako je nađem, ona je sad nestala, tu je, da vidimo, evo da pozdravim našeg dekana koji je došao na predavanje. Znači, da krenemo od ovog jednostavnog eksperimenta koji možete doma napraviti sa prizmom, a to je da stavite na neki jaki izvor svjetlosti, da stavite prizmu i vidite ovaj rasap svjetlosti dugu. Znači, jedan anegdota iz života Newtona kaže da je
Newton otišao kupiti zaručnički prsten svoj zaručnici i tamo u radnji gdje je išao kupiti prsten, da je našao jednu prizmu. Imjesto da kupi prsten, kupio je prizmu i poslije se igrao sa tom prizmom. Naravno, od zaruka ništa nije bilo i to je loše svršilo, ali je on onda posvetio svoj život, jako dugo je proučavao svjetlost, a drugu psinu koju je napravio je u stanu gdje je živio, je na zastoru, napravio jednu rupicu na zastoru, valjda sigurno se mama jako ljutila na to, i onda je kroz tu rupicu puštao na svjetlost, jer se onda puno bolje vidi kad nije, kada je točkasti izvor. Problem je da je ovaj izvor svjetlosti nije dovoljno jak, pa kad se napravi nekakva uska pukotina, onda se ne vidi jako dobra ta duga. Ali vidjeli ste, dugu možete lako dobiti. Sad se postavlja pitanje, a šta predstavlja ta duga? I mislim, koja je priroda svjetlosti? Sad je, znači, Newton je zaključio da se bijela svjetlost sastoji od različitih boja. I prema tome, znači, iz toga se zaključuje da bijela boja nije boja i da crna boja isto tako nije boja. Mislim, kad je to čuo Goethe i njegovi i drugi slikari, oni su poludili. Rekli, kakvi, oduzimaš nam na dvije najvažnije boje. Mislim, kako bijela boja nije boja? Evo, pa su onda, evo, samo da vratim, znači, evo, na primjer, jedna izreka od na engleskom od Goethea, colors are the deeds of light and deeds and sufferings. And its deeds and sufferings. Dobro, možda je to malo teško prevesti, ali u svakom slučaju Goethe daje svjetlosti neke atribute antropomorfne, kao to je svjetlost i pati i ona je aktivna i tako dalje. Inače, i poznati slikar i prije svega pjesnik, engleski romantičarski William Blake je isto tako napao Newtona i rekao, mislim, šta ti mučiš svjetlost, šta radiš s njom, mislim, svjetlost je nešto tako sveto, nemamo pravo se tako ponašati sa svjetlošću. I sad su se pojavila dosta, mislim, ono, u čitavoj tradiciji evropske misli, pojavila se ta nekakva dihotomija između toga na koji način znanost govori o nekom fenomenu, a na koji način mi to osjećamo u nekom kroz umjetnički doživljaj i tako dalje. To ne mora nužno biti ista stvar. Naprimjer, znači, naravno, svjetlošću su se bavili fizičari, ja ću najviše govoriti o tome, ali prije svega bave se i slikari i ljudi koji se bave danas filmom i tako dalje. Čak i vidite nekog, kad pogledate neki film, vidite da je on pod utjecajem nekakvih određenih slikara, ne znam, Rembrandta ili po osvjetljenju, po ugođaju i tako dalje. Ali ja ne namjeravam govoriti o tom aspektu, nekakvom emotivnom odnosu koji imamo prema svjetlosti, nego šta svjetlost predstavlja u znanosti, prije svega fizika se bavi fenomenom svjetlosti. Mislim, čitava povijest fizike je, moglo bi se reći, i povijest o svjetlosti. Ideje koje su bile o tome šta svjetlost stvarno je, šta, mislim, ta povijest se nastavlja kroz svakom stoljeću od 17. stoljeća kada je Newton oko 1660. napravio ovaj eksperiment sa prizmom. Bilo je velikih sukoba oko toga šta, koje je prirode svjetlosti. Naprimjer, prve ideje o svjetlosti naravno su imali grčki filozofi i sve počinje sa njima. Neki od njih su čak smatrali, mislim čak i Aristotel, da svjetlost i naš doživljaj svijeta dolazi od nekakvih kao nešto što izlazi iz našeg oka, dolazi do tijela i na taj način mi osjećamo stvari, a ne nešto što ulazi kao što danas zamišljamo. E sada, koja je priroda svjetlosti? Evo samo da kažem o načinu slaganja boja. Mislim, postoji nešto se zove zbrajanje i oduzimanje boja. Mislim, to isto ima dosta nedoumica. Gledajte, ovo što je Newton rekao da boje kad se slažu zajedno daju bijelu boju, to je prikazano na lijevoj strani. To je ono što se zove zbrajanje boja. Ako vi tri osnovne boje zajedno spojite, crvenu, plavu i zelenu, onda dobijete kao njihov zbroj, dobijete bijelu boju. Ali vi možete i oduzimati boje. Kako se oduzimaju boje? Boje se oduzimaju tako da stavljate filtere.
Znači stavite jedan filter, drugi filter, treći filter, stavite filter samo za plavo, za ljubičasto i za žuto i onda ili za komplementarnu boju samo prođe ova boja, ali kad stavite ta tri filtera jednog preko drugog, onda kao ukupni rezultat je crna boja. Prema tome, ovo sa desne strane je oduzimanje boja. Isto tako kad miješate boje, kad slikar miješa boje, on ne zbraja boje ovako kako mi zbrajamo kao fizikalni fenomen. Znači, kada zbrajamo boje, onda dobijemo nekakvu kombinaciju, nekakva nova boja. Sad postoje, znači, ove dugine boje, gdje smo to imali, znači, dugine boje, su elementarne boje. Ali tu nema svih boja koje mi poznamo. Naprimjer, tu nema smeđe boje. Smeđa boja, ovo ovdje, su elementarne boje u sljedećem smislu, da svakoj od tih boja odgovara nekakva valna duljina, odnosno nekakva frekvencija. Evo, tako mi karakteriziramo pojedinu boju. Mi ju karakteriziramo, znači, to su dvije osnovne relacije koje povezuju valnu duljinu lambda, znači periodičnost u prostoru, frekvenciju, to je periodičnost u vremenu, i C je brzina svjetlosti. A druga osnovna jednadžba, to su dvije najosnovnije jednadžbe koje opisuju ponašanje svjetlosti. Ova druga govori da je energija jednog fotona, o tome ćemo više govoriti što su fotoni, je povezana sa njegovom frekvencijom. Znači, to su, Newton je rekao, taj spektar bijele boje se razdvaja na 7 različitih boja. Mislim, to 7 je dosta proizvoljno. Znači, on je rekao, ne znam, postoji najkraća valna duljina je... Znači, vidite da postoji komplementarnost. Ovo su velike valne duljine, ovo su kratke valne duljine. Ako su velike valne duljine, onda su male frekvencije, jer brzina svjetlosti u vakumu je konstantna. To je jedna od najvažnijih konstanti u fizici, jedna od 5 osnovnih konstanti je brzina svjetlosti. Odigrala je strašno važnu ulogu u povijesti fizike. Znači, a energija je proporcionalna sa frekvencijom. Ovo su ovdje dvije krajne boje u spektru. Crvena je najmanja frekvencija i najveća valna duljina, a plava je s druge strane. Prava i ljubičaste su sa druge strane spektra najveće frekvencije i najmanje valne duljine. Znači, koliko se ja sjećam, znači crvena, narančasta, žuta, ne znam, zelena, plava, ljubičasta i onda da bi postojala još i 7. boja, onda je Newton dodao indigo. Mislim, ta podjela je potpuno proizvoljna, ona nije povezana. Mislim, ljudi nekako strašno vole da svega bude po 7. I tako su tu dosta na proizvoljan način rekli da ima 7 osnovnih boja. Neki vide 8, neki vide 14 ili mislim, možete ih zamisliti koliko hoćete, zato što to nije dobro definirano, te granice nisu jasno definirane. U svakom slučaju, to su osnovne boje. Naprimjer, smeđa boja nije među osnovnim bojama. Nju dobijete kad zaprljate kisti, kad sve pomiješate, onda dobijete smeđu boju. Moje slike su sve bile u smeđim tonovima. Nisam baš bio jako čist, nisam imao puno elementarnih boja. A evo kako ovaj fizičar zamišlja svjetlost. Šta je svjetlost? To su ove jednadžbe koje mi zovemo Maxwellove jednadžbe, koje neću objašnjavati o čemu govore, ali u takozvanom integralnom obliku, one sadrže svu informaciju i o svjetlosti. Zašto sadrže svu informaciju o svjetlosti? Zato što kad se te jednadžbe kombiniraju, onda se dobije se jednadžba koja opisuje širenje elektromagnetskog vala, jer u stvari svjetlost nije ništa drugo nego elektromagnetski val. Jedna kombinacija onih jednadžbi tamo, nećemo ulaziti kojih, daje upravo elektromagnetski val. Elektromagnetski val je fenomen da električno i magnetsko polje se pretvaraju jedno u drugo. I svjetlost nije ništa drugo nego elektromagnetski val. To je najbolji opis tog fenomena. Sada, naravno, ljudi su razmišljali na različite načine. Naprimjer, Newton je mislio znači on nije znao ovu ovdje teoriju, elektromagnetska teorija razvijena u 19. stoljeću. Prije toga on je zamišljao da je to nekakav fenomen
koji je čestične prirode, da su to nekakve čestice. Istovremeno, Huygens, koji je bio isto tako jedan od vrhunskih fizičara 17. stoljeća, on je pretpostavljao da je to val. Problem sa valovima je da kad mi razgovaramo o valovima, koje valove mi poznajemo? Poznajemo valove na površini mora. Znači, šta je to? To je neko sredstvo koje se kreće. Ili postoji valovi kad nekakav konopac koji je zavezan na jednom kraju, pa ga onda na drugom kraju titramo, onda postoji nekakav val koji se širi. Ovi valovi koje sam opisao, na primjer, na površini mora i ovaj val konopca koji se na konopac koji titra su takozvani transverzalni valovi. Zato što je val se širi u horizontalnom smjeru, a transverzalno na to se širi neki poremećaj. Tako i val, vjetar puše prema u određenom smjeru, a čestice vode se gibaju gore-dole. Znači, uvijek kad god imamo valove oko nas, imamo nekako sredstvo u kojem se te valovi šire. Drugi val koji nam sad pomaže da komuniciramo, to su zvučni valovi. Ti zvučni valovi, što omogućavaju da vi čujete mene, kad ne bi bilo zraka u ovoj dvorani, kad bi bilo potpuno bez zraka, onda vi mene ne bi čuli bez obzira što bi ja govorio. Taj eksperiment se isto dosta lako može napraviti. Imate nekako stakleno zvono, stavite sat ili žvearin, vekericu, stavite ispod tog zvona i pustite da zvoni i čujete ju. Onda sa pumpom izvadite sav zrak, vidite da se ona trese, ali naprosto ne čujete više, jer zrak je potrebno. Šta u stvari znači zvuk? Zvuk je, za razliku od onih prije valova koje smo spomenuli, longitudinalni val, to je kontrakcija i dilatacija zraka i na taj način to utječe na naš sustav slušni u uhu i onda na taj način čujemo govor i zvukovi se prenosi. E sada, znači, u 19. stoljeću pojavila se teorija elektromagnetizma, pojavila se ideja da je svijet isto tako elektromagnetski val, onda se postavilo pitanje, a šta titra u tom elektromagnetskom valu? Koje je to sredstvo koje titra? Znači, da bi mogli zamisliti nekakav val, moramo zamisliti sredstvo koje titra. I onda su to sredstvo nazvali eter. Znači, Maxwell i svi fizičari 19. stoljeća su razmišljali o svjetlosti i o elektromagnetskim valovima kao titranje etera. I ja mislim da, koliko ja znam, nije, evo možda kolega Bilušić može me ispraviti ako sam u krivu, koliko ja znam, nijedan fizičar 19. stoljeća nije vjerovao, nije smatrao da može postojati titranje i koje ne postoji sredstvo. Prema tome, za elektromagnetski val isto tako se smatralo da nemoguće da nema etera. Eter je bio nužno jer nisu postojali valovi bez sredstva. Jedan je problem sa tim eterom bio sljedeći. Evo, to je jedna dobra, jedna interesantna priča iz povijesti fizike. Jedna od zabluda, kao što se pokazalo naknadno. Taj eter je trebao imati jako, jako neobična svojstva. Prije svega, da bi imali transverzalne valove, morate imati sredstvo sa jako viskozno. Znači, transverzalni valovi se šire samo tamo gdje je sredstvo jako, čestice koje čine tu tvar, jako interagiraju jedno sa drugom. Kao naprijed tekućina, kristal i tako dalje. Znači, taj koeficijent elastičnosti mora biti jako velik. Transverzalni valovi, na primjer, ne postoje u zraku, nego samo longitudinalni valovi mogu postojati. Prema tome, uspostavilo se da iz tih zahtjeva fizikalnih bi eter trebao imati vrlo neobična svojstva. S jedne strane, jako veliki koeficijent elastičnosti, a s druge strane, nisu primijećeni nikakvi efekti, na primjer, Zemlja se širi kroz eter, a nikakvi efekti tog etera nisu bili primijećeni. Znači, s jedne strane, tijela prolazi kroz eter i eter ne utječe na njih, a s druge strane, eter, da bi imao transverzalne valove u sebi, pokazuje vrlo neobična svojstva. Trebao bi imati jako veliku koeficijent elastičnosti.
Evo, ja ću samo nekoliko još riječi, vratit ćemo se na pitanje o eteru, jer je to bila velika jedna priča i omogućila je veliki razvoj u fizici. Evo, samo da vam pokažem da elektromagnetski valovi, i ako naziva, možete shvatiti svjetlost nešto u užem smislu i u širem smislu. Da, ako shvatimo svjetlost nešto u širem smislu kao svoje elektromagnetsko zračenje, onda je vidljiva svjetlost, neki put se razlikuje kao svjetlost i vidljiva svjetlost. Vidljiva svjetlost je ona koja odgovara onome što naše oko može percipirati. To je vrlo, vrlo, vrlo uski dio čitavog spektra, elektromagnetskog spektra. Znači, osim vidljive svjetlosti, postoje na području većih valnih duljina infracrveno zračenje. I poslije ćemo diskutirati više o infracrvenu. Jel znate nešto o infracrvenom zračenju? Gdje se pojavljuje infracrveno zračenje, zašto je važno? Evo, na primjer, zašto vojsci je to jako važno? Zato što infracrveno zračenje, detektor infracrvenog zračenja omogućavaju da vidimo i po noći. Zato što svako od nas emitira infracrveno zračenje. Sva tijela koja su na sobnoj temperaturi emitiraju infracrveno zračenje, a budući da smo mi na nešto više temperaturi od ostalih tijela, onda je to zračenje intenzivnije i onda se na taj način može detektirati, vidjeti ljude koji se šeću po noći ako imate infracrveni detektor. A još dalje, još veće valne duljine su radiovalovi i tako dalje. A manje valne duljine su ultraljubičasto zračenje, X zraka i gamma zraka. Ovdje je samo jedan primjer koje su karakteristične duljine koje odgovaraju. Ako ima nekakvih primjedbi ili komentara, možete, nema problema. Znači, ovdje su na ovom spektru, ovdje prikazani objekti koje odgovaraju valnim duljinama različitog područja, spektralnog područja elektromagnetskih valova, a dole su oni koji emitiraju to zračenje. Znači, radiovalovi odgovaraju dimenzijama jednog stadiona, kuće, a kratki radiovalovi su, na primjer, teniska lopta. Mikrovalovi su, na primjer, jedna točka je točka na i je mikrovalnom području, onda infracrveno zračenje je veličine stanice, onda imate, na primjer, virus je ultraljubičasto zračenje. Mislim, duljina, ovdje se samo uspoređuju veličine i tako dalje. Jedan atom je području X zraka. To je područje između angstrema i nanometra. To je 10 na minus 10 metara i tako dalje. A ko emitira ta zračenja? Znači, radio, televizor i tako dalje, to su u području radiovalova. Ljudi, kao što sam spomenuo, emitiraju u području infracrvenog zračenja sva živa bića, a na primjer svjetiljke emitiraju u području vidljive svjetlosti. Evo, to je isto ta ista stvar prikazana na malo drugačiji način. Ovdje su prikazane valne duljine, energije i frekvencije. Tako da neko više se voli izražavati u jednim ili drugim jedinicama. Evo, mislim, danas se sve više i ove, znači, X zrake, ako želite, zašto su X zrake interesantne, i rentgenske zrake, zato što one prolaze kroz naše tkivo bez problema i onda možemo vidjeti ono što je unutra, kosti i tako dalje. Zato što svako od tih zračenja interagira na drugačiji način sa materijom. Znači, jako je važno da valna duljina i dimenzija, to je isto svojstva svjetlosti ovise o valnoj duljini i o odnosu između objekta s kojima interagira svjetlost, koje su dimenzije tog objekta i dimenzije valne duljine. Evo, samo da postavim jedno pitanje u vezi s ovim. Jel znate zašto je nebo plavo ili zašto na zalazu sunca je nebo crveno ili u zoru? Šta mislite? Jel znate koje je to svojstvo? Zašto su oblaci bijeli? I zašto je mlijeko bijelo? Sa čime je to povezano? Imate neki odgovor?
Znači, to je povezano upravo sa ovim različitim svojstvima koje imaju, znači, različiti fotoni. Evo sad ćemo uvesti taj pojam fotona. Foton je uveden, dobro, samo da nastavim možda, dobro, postoje još neka svojstva svjetlosti. Jedno od svojstva svjetlosti je polarizacija. Znači, polarizacija je ona koja definira da je svjetlost transverzalni val. Evo, to je način kako mi u okviru kvantne mehanike opisujemo polarizaciju svjetlosti. Evo, svojstvo polarizacije je nešto što je povezano, ne znam, možda ste vidjeli takozvani dvolomac. Dvolomac je, ako gledate kroz nekakav kristal kalcita, onda možete vidjeti dvostruku sliku. To je zato što se različito lome, dvije zrake se pojavljaju koje su različite polarizacije, one se različito lome. A mnogo neki od vas imaju ove polarizirana svjetla, polarizirane naočale, koje omogućuju da se jedna polarizacija izbaci. Zašto je to važno i kome je to važno? Evo, na primjer, to je važno ribarima. Kad love ribu, onda je njima jako blješti sunce na površini, a gledajte što se događa kada sunce dolazi na neku ravnu površinu, zrak sunca. Znači, svjetlost koja je polarizirana u bilo kom smjeru, nakon refleksije, onda se samo ova horizontalna polarizacija se širi, a ova vertikalna je jako smanjena. Ova ovdje horizontalna odgovara onom bljesku što imate sa površine. Tako da fotografi isto tako imaju polarizatore, a isto tako i ribari, jako im je nezgodno gledat i vidjeti je li se ulovila riba ili ne, ako nemaju naočale koje im eliminiraju ovu horizontalnu polarizaciju. Evo, to je još jedno svojstvo. Dobro, sad možemo diskutirati i o tome na koji način svjetlost interagira sa materijom, a to je povezano sa atomarnom strukturom. Dobro, mislim, tema je toliko široka da se može krenuti u različitim smjerovima. Znači, evo, da samo rezimiramo šta smo do sada rekli. Znači, svjetlost je prije svega, to je ustanovljeno u 19. stoljeću, je valni fenomen. Znači, svjetlost je sastojena od valova i ti valovi su različite valne duljine, to odgovara različitim bojama. Svjetlost, osim toga, ima svojstvo, to je polarizacija, i ovisno o valnoj duljini i o polarizaciji vidimo različite fenomene. Izvolite, sjesti. Teorija elektromagnetizma je teorija koja opisuje sve te fenomene. Ako koristimo jednadžbe elektromagnetizma, onda možemo opisati sve te fenomene. I sada se došlo, svjetlost je postala jedan od glavnih tema izučavanja fizičara, spektroskopija i tako dalje. Spektroskopija inače znači razdvajanje nekakve složene svjetlosti na njezine elementarne sastojke. I sada kad se napravi, na primjer, analiza svjetlosti koju emitira ili apsorbira nekakva materija, onda se ustanovilo da, na primjer, atom vodika emitira svjetlost koja je vrlo, vrlo pravilne strukture. Znači, ovdje vidite jedan niz linija koje su jako pravilno raspoređene. A isti taj spektar, ovo je takozvani emisioni spektar, a ovo je apsorpcijski spektar. Isti taj spektar i apsorbira taj isti atom. Naprimjer, ako je ovo svjetlost koju emitira sunce, to je već ustanovljeno u 19. stoljeću, onda napravimo analizu tog svjetla, ta svjetlost koju emitira sunce je kontinuirana. Međutim, na nekim mjestima postaju ovakve tamne linije. I ono što se ustanovilo, što je jako neobično, da su te tamne linije potpuno na istom mjestu gdje se nalazile i ove svjetle linije koje emitira atom vodika. Šta se iz toga zaključuje? Iz toga se zaključuje da u stvari u atmosferi sunca se nalazi atomi vodika i oni apsorbiraju svjetlost upravo na onim istim
valnim duljinama na kojim oni imitiraju kada su pobuđeni u našim laboratorijima. Na taj način je u stvari ustanovljeno jedna dosta neobična stvar, postojanje elementa helija. Prvi atom helija nije otkriven na Zemlji, nego otkriven na Suncu. I kako je otkriven? Zato se zove zbog helios, heli. Zašto i kako je otkriven na Suncu? Upravo preko apsorpcijskog spektra, koji je ustanovljen, helija ima jako puno u atmosferi Sunca, svjetlost koju emitira Sunce, ona prolazi kroz atmosferu i zbog toga nedostaju neke linije, zbog te, to se zovu Fraunhoferove linije, to je još sredinom 19. stoljeća ustanovljeno. E sad, samo da isto tako rezimiram, postoji dva načina kako mi možemo dobiti svjetlost, odnosno dobiti nekakav spektar. Postoji takozvani kontinuirani i diskretni spektri. Ovo što sam do sada prije govorio, to je bilo više o kontinuiranim spektrima. Kontinuirani spektri i zračenje je ono koje emitira bilo koje tijelo na danoj temperaturi. Znači, mi koji se nalazimo na temperaturi od 37-38 stupnjeva, emitiramo određeno zračenje u infracrvenom području. Kamen koji isto tako zagrijemo na 37-38 stupnjeva, isto će tako emitirati potpuno isto zračenje kao mi. Znači, kontinuirano zračenje koje emitira neko tijelo, na primjer Sunce, ono emitira zračenje koje odgovara nekakvoj temperaturi od 6000 Kelvina, 6000 stupnjeva Celzijusa. To zračenje ne ovisi o specifičnosti od čega je Sunce sastavljeno, no samo o njegovoj temperaturi. Kada analiziramo svjetlost koja dolazi sa različitih zvijezda, mi iz spektra kojeg dobijemo, možemo točno znati na kojoj temperaturi se to tijelo nalazi. Međutim, postoji i diskretni, naprimjer, kada u spektru neke zvijezde koju vidimo ovu liniju, onda točno znamo da se u njezinom sastavu, u njezinoj atmosferi, nalazi, na primjer, atom vodika. Znači, diskretni spektri su povezani sa atomarnom strukturom. Znači, zato što su atomi kvantni objekti i energetski nivou su diskretni, pri prijelazu elektrona s jednog u drugo stanje, emitira se ili apsorbira određena energija, vrlo specifična. Znači, kad vidimo ovakav spektar, onda mi možemo prepoznati koji elementi se nalaze u objektu koje je emitiralo to. Znači, ovi diskretni spektri, to su kao nekakvi otisci prstju različitih atoma i molekula. Molekule isto tako imaju diskretne spektre. Ti diskretni spektri dolaze od tri vrste kod molekula. Oni mogu biti zbog elektronskog gibanja, zbog vibracija molekula ili zbog rotacija molekula. Samo da vam postavim jedno pitanje, jel znate kako funkcionira mikrovalna peć? Šta se događa u mikrovalnoj peći? Kako se zagrijava vaše mlijeko kada stavite u mikrovalnu peć? Šta se događa sa... Zašto je, evo, mikrovalno područje, jedno od područja koje smo prije citirali, znači to su neke valne duljine koje su veće ili manje od vidljive svjetlosti. Znači, mikrovalno područje odgovara većim valnim duljinama i manjim energijama nego što je vidljivo područje. Jer neko može reći, jel znate šta se događa dok stavite nešto u mikrovalnu pećnicu? Niko ne želi da se upušta u objašnjenje. Nema objašnjenja. Znači, ono što ja neću ulaziti u detalje, ono što se događa, to je da se pokreće rotacija molekule. Znači, rotacijski spektri molekula, prije svega vode, voda u stvari najviše reagira na to, ona je potaknuta jer energija koju nosi jedan foton iz mikrovalnog područja, elektromagnetski val, je upravo energije koja je karakteristična za rotaciju pojedinih molekula. Dobro, sada dolazimo do one vječne priče, a dobro, mislim, šta je stvarna priroda svjetlosti, je li su, većine stvari koje sam do sad rekao, mogli bi zaključiti stvarno svjetlost je val. Aha, ako želite, mogu vam pokazati još jedan eksperiment koji je jako slavan.
Evo, mislim, nažalost, baš se ne vidi najbolje. Prije nego što pređemo na ovo pitanje. Znači, protivnici valne teorije svjetlosti su bili jako brojni početkom 19. stoljeća, prije nego što se razvila teorija elektromagnetizma. I Fresnel, koji je bio jedan od velikih zastupnika valne teorije svjetlosti, je i rekao je da je svjetlost val, i to transverzalni val, dao je nekakve formule i sada je jedan od velikih poznatih francuskih fizičara Poisson je uzeo te jednadžbe i izračunao neke stvari. A naprijed pitanje koje se postavlja je sljedeće. Ako imate jednu kuglicu, evo, tu je jedna kuglica, ovdje je laserska zraka. E sada, ja ne znam da li se bolje vidi ako se ugasi, aha, ovdje je svjetlo. Evo, pokušat ćemo vam pokazati. Znači, šta mislite? Ako imam jedan izvor svjetlosti i imam jednu kuglicu, evo, ja ću se tu staviti, ako me treba vidjeti. Znači, imamo jednu snop svjetlosti i sada stavimo jednu kuglicu, to je ovdje jedna kuglica. A, šta će se dogoditi iza te kuglice? Znači, normalno vi pretpostavljate da će, mislim, što je i točno, da će iza kuglice biti sjena. Sjena te kuglice. Mislim, ovo vam mogu kasnije pokazati kad završi predavanje, jer je treba doći malo bliže da se vidi. Ono što je Poisson izračunao, ako bi stvarno vrijedila valna teorija svjetlosti, da možeš to vratiti, jer ja mislim da je dosta teško vidjeti sada ovako, to ćemo poslije pogledati. Ako bi stvarno vrijedila valna slika svjetlosti, onda bi se moralo vidjeti nešto stvarno neobično. Da bi u sjeni koju stvara kuglica, u sredini trebala se pojaviti bijela točka, jedna svjetla točka. Znači, svakome je to izgledalo potpuno nemoguće i, mislim, potpuno glupo. On je rekao, mislim, evo vidite, ta teorija ne može biti točno, jer ko je ikada vidio u sredini sjene bijelu kuglicu? I onda je u Francuskoj akademiji jedan drugi poznati fizičar, François Arago, je napravio taj eksperiment. I ono čudo se dogodilo, u sredini sjene, znači tamna sjena, u sredini se pojavila bijela točka i to se apsolutno da objasniti sa valnom prirodom svjetlosti. Znači, svi eksperimenti koji su bili napravljeni, poznati su eksperimenti koje je Thomas Jung, isto jedan veliki fizičar koji je inače poznat raznim stvarima, on je inače napravio veliko otkriće vezano za dešifriranje hieroglifa. Naprimjer, Champollion je otkrio hieroglife i dao nekakve prve indikacije, ali je strašno puno mu pomoglo što je Thomas Young mu pomogao. I ono što se kaže da se imena nekih faraona egipatskih koji su zaokružena u kartuš i onda je on prepoznao neka slova koja je na onom poznatom rozeti koja je bila otkrivena u Aleksandriji i na taj način je došao do objašnjenja šta odgovaraju pojedina slova hieroglifa. Jer hieroglifi se mogu čitati i kao pojmovi, ali i kao i slova. I ta korespondencija je bila jako važna. I Thomas Jung je puno u tome doprinio, a on je bio jako, jako ključan za prihvaćanje valne prirode svjetlosti. I sada radovima svih tih fizičara 19. stoljeća, razvojem elektromagnetizma, došlo se do zaključka svjetlost je val. Ali onda se krajem 19. stoljeća, evo da vidim da ne budem previše dosadan, da vam dozvolim da postavite pitanja, mislim, krajem, odjedanput se čitava slika koju je klasična fizika stvorila o prirodi materije, o prirodi svjetlosti, odjedanput se srušila. Pojavili su se određeni fenomeni, a jedan od tih fenomena je fotoelektrični efekt, koji apsolutno se nije mogao objasniti sa valnom prirodom svjetlosti. A fotoelektrični efekt kaže sljedeću stvar. Ako vi nekakav metal obasjate sa nekom određenom svjetlošću, naprijed sa crvenom, sa zelenom i sa plavom. Prije smo naučili da su oni različite valne duljine i imaju različitu energiju. Onda, koliko god bila jaka crvena svjetlost,
Znači, fotoelektrični efekt se sastoji od tome da obasite nekakav metal i izbacite elektrone. To se koristi za ove različite, znači za detekciju da kad negdje prođete, to koristi se fotoelektrični efekt. On ima jako široku upotrebu danas. Međutim, ono što je jako neobično, da nije broj izbačenih elektrona i njihova energija ne ovisi o intenzitetu svjetlosti. Šta je intenzitet svjetlosti? Intenzitet, to je mislim, koliko je jako svjetlo. Mislim, vi možete imati crveno svjetlo koje je jačeg intenziteta ili... I prema tome, jedno je intenzitet svjetla, a druga je valna duljina. Valna duljina je povezana sa bojom. Znači, ako nemate točno određenu boju, onda evo ovdje je potasijum kositar. Za kositar je potrebno određena energija od 2 elektronvolta da se izbaci jedan elektron. Međutim, crna svjetlost nema dovoljno energiju da izbaci jedan elektron i prema tome koliko god jako crveno svjetlo vi koristili da obasjate pločicu kositra, nikad nećete postići fotoelektrični efekt. Potrebno je barem da imate zeleno svjetlost ili plavu svjetlost. I nije važno, mislim, naravno, šta je jači intenzitet, više elektrona ćete obasjati, ali ako imate crno svjetlo, ništa nećete obasjati. Ta priča se apsolutno ne da objasniti sa valnom prirodom svjetlosti. Zato je potrebno uvesti činjenicu da je svjetlost sačinjena od čestica. Tu je ideju je uveo Einstein 1905. Međutim, nikomu nije vjerovao. Ideja da je svjetlost sačinjena od čestica je bila potpuno bogohulna. Svi fizičari 19. stoljeća su apsolutno bili uvjereni da je potpuno dokazano da je svjetlost val. Prema tome, ne može biti svjetlost i val i čestica. To je izgledalo jako nemoguće. Jedan od ključnih eksperimenata koji je napravljen tek 1923. koji je se pokazala čestična priroda svjetlosti, to je takozvano Comptonovo raspršenje, ali ja neću ulaziti sada u to. Znači, na Comptonovom raspršenju se svjetlost ponaša apsolutno kao čestica. Znači, foton kao čestica se sudari sa elektronom i ponaša se u potpunosti kao nekakva čestica koja ima svoju energiju, svoju količinu gibanja. Znači, to je ono što je neobično. Mi svjetlost doživljavamo kao nešto što je potpuno različito od materije. Kroz kvantnu mehaniku, o kojoj ću sad reći nekoliko riječi, svjetlost i materija se opisuju na sličan način. Znači, slično kao što svjetlost, kao što materija ima svoju masu i tako dalje, tako i energiju i tako dalje, tako i svjetlost ima svoju energiju i preko one, fotoni nemaju svoju masu mirovanja, ali imaju svoju masu gibanja. Činjenica da imaju određenu energiju znači da imaju i neki impuls i da mogu imati i nekakvu masu gibanja. Znači, evo, i to je... Dobro, ja neću sad o ovome pričati, zato što mislim da je to malo možda kompliciranije, ali samo da rezimiram o prirodi svjetlosti. Svjetlost je jedan od najneobičnijih fenomena s kojim se bave fizičari i nisu do kraja otkrili sve tajne svjetlosti. Znači, svjetlost je nešto što je strašno prisutno u laboratorijima, zato što se većina fizičara i gotovo svi kemičari u svom poslu koriste spektrometrima. Da bi ustanovili, znači, kako mi saznajemo o prirodi atoma i o prirodi nekih astrofizičkih objekata. Jedina komunikacija koju mi imamo sa atomima, sa molekulama, je svjetlost. Jedina komunikacija koju imamo sa svemirskim objektima je svjetlost. Nema, mi ne možemo slušati. Neko kaže, evo, čujete kako zvuk koji dolazi iz svemira. Naprimjer, možete možda čak i na internetu naći nekakve takve stvari. Taj zvuk je u stvari informacija koja se dobivaju preko fotona. Jedina komunikacija koju mi imamo sa
svemirom je preko elektromagnetskog zračenja. Vi to možete onda na neki način dekodirati i predstaviti kao nekakav zvuk i nekakvi udarci fotona predstaviti preko zvuka, ali jedina komunikacija koju imamo sa mikrosvjetom, sa makrosvjetom i preko svjetlosti. Sve što znamo o pulsarima, o crnim rupama, sve smo to doznali preko svjetlosti. I sve što znamo o tome da je dužina veze između kisika i vodika u vodi jedan angstrem, sve to znamo preko svjetlosti. Jer svjetlost je objekt koja nosi sa sobom svu moguću informaciju koju sadrži, mi ne možemo drugačije izmjeriti duljinu nekakvu od jednog ekstrema nego preko svjetlosti. Samo posredno dolazimo do tih informacija. Dobro, samo da kažem još jednu stvar koja je u ovom... katalog, programu izvedena, spomenuo sam teoriju relativnosti i kvantnu teoriju. Teorija relativnosti, o kojoj nisam sad govorio, je isto tako jedna teorija koja je bazirana na polazeći od svojstva svjetlosti. Svjetlost je osnovni objekt kojim se bavi teorija relativnosti, jer jedan od postulata teorije relativnosti kaže da za sve promatrače brzina svjetlosti je jednaka. I ona ne ovisi o tome da li se mi gibamo ili da li mirujemo za sve, što je jako neobično i potpuno suprotno našoj intuiciji. Zato je teorija relativnosti jako kontraintuitivna teorija. Znači, ono što je interesantno, Einstein, koji je najveći fizičar 20. stoljeća, je bio strašno inspiriran sa svjetlošću, koja je inspirirala da dođe do ideja o teoriji relativnosti, jer je promatrati, on je rekao da kad je bio mali, ono što se pitao je da li kad bi on putovao brzinom svjetlosti, da li bi se mogao brijati ispred zrcala i da li bi vidio svoju sliku u zrcalu. Zašto se postavlja to pitanje? Jer ako svjetlost putuje brzinom svjetlosti, a vi putujete isto brzinom svjetlosti, da li svjetlost ima vremena da dođe do zrcala i vrati se nazad i vi vidite svoju sliku u zrcalu. I onda je došao do zaključka, stvarno interesantno, da za onog ko se giba skoro brzinom svjetlosti, brzina svjetlosti, nijedna materijalna tvar ne može, nikakva materija ne može dostići brzinu, ali kad bi se i išli vrlo velikom brzinom koja je bliska brzini svjetlosti, svjetlost bi još uvijek s obzirom na vas išla brzinom svjetlosti. Prema tome, vi koliko god brzo išli, vi ovdje ne bi imali problema da se brijete, jer bi uvijek vidjeli svoj odraz u zrcalu, jer bi svjetlost i s obzirom na vaš na vas je išla brzinom svjetlosti. To je jedan fenomen koji je vrlo, vrlo suptilan, kojeg je razotkrio Einstein i prikazao na vrlo interesantan način, ali i drugi fenomen kojeg je još na neki način revolucionarni, to je ova ideja fotona, u koje niko nije na početku htio vjerovati. Znači, ideja fotona je početak kvantne mehanike, najvažniji korak u razumijevanju mikrosvijeta je razumijevanje upravo toga da su energije diskretne i da se, na primjer, i energije elektromagnetskog zračenja ne šire nego samo u nekim određenim paketima. Mislim, ta ideja je apsolutno promijenila predodžbu o svijetu i onda poslije kad je bila primijenjena i materiju, promijenila predodžbu koju imamo o svijetu. Priča o svjetlosti nije do kraja i s time bila je završena, jer ona prava teorija koja opisuje ponašanje svjetlosti, odnosno elektromagnetskog zračenja i načina kako on interagira sa materijom je teorija koja se zove kvantna elektrodinamika. Znači, elektrodinamika je bila važna u 19. stoljeću da objasni elektromagnetske valove, ali kad se to spoji zajedno sa kvantnom teorijom, onda je to kvantna elektrodinamika. Tek ona objašnjava na koji način zračenje, odnosno svjetlost interagira sa materijom. Ja neću govoriti o toj teoriji, ona je dosta komplicirana, ona je razvijena u drugoj polovini 20. stoljeća. Samo da vam kažem jedan primjer koji je mučio Einsteina, koji je, ne znam, 20. godina, 20. godina 20. stoljeća je u jednom pismu rekao kako on
koji je izmislio pojam fotona, kako on ne razumije. I evo, dao je primjer zašto on ne razumije. I to je dosta interesantna stvar. Znači, kad se vi gledate u jednom lošem zrcalu, onda se vidite dvostruku sliku. Kad je malo loše zrcalo, onda vidite dvostruku sliku u tom zrcalu. Kako nastaje ta slika? Tako da se dio svjetlosti reflektira na ovom prvom na ovoj vanjskoj površini zrcala, a druga na onoj stražnjoj površini zrcala gdje bi se trebalo sve reflektirati, to je ona koja je posrebrena od traga. E sad, sad se postavlja pitanje. Ako dođe svjetlost, znači ako vi imate nekakvu svjetlost koja dolazi, onda ona se recimo 4% reflektira na prvom toj površini, a 96% postoji, ide dalje, reflektira se i zato imate malo mutnu sliku. I sad on se postavlja pitanje. Vi ste jedan od tih fotona koji dolazi na prvu površinu. Kako fotoni znaju da li moraju biti među onih 4% koji će se reflektirati na prvoj površini i na drugoj površini? E sada, obično se kaže, dobro, to su sve nekakve mikroskopske udaljenosti i prema tome oni osjećaju istovremeno i prvu i drugu površinu i tako dalje. Ali debljina zrcala je recimo nekoliko milimetra. Valna duljina o kojoj smo ovdje govorili, to je reda veličina mikrometra, zato što su to to je od 700 do 800 nanometara. Prema tome, Einstein kaže u tom pismu, u poznatom pismu, u svom prijatelju, kaže, ja apsolutno ne razumijem kako se ti fotoni ponašaju i kako se oni međusobno dogovaraju, ko će se reflektirati na prvoj, a ko će se reflektirati na drugoj površini. Ima još čudnijih stvari koje su povezane sa takozvanim fenomenom dvostrukih pukotina i kvantnim ponašanjem koje je jako, jako neobično, ali meni je bilo drago ako imate nekih pitanja da pređemo sad na pitanja i da ovdje završim. Evo, samo da rezimiram, svjetlost, odnosno zračenje je nešto što je jako komplicirano. Ljudi još uvijek nisu otkrili, mislim, otkrili su uglavnom puno stvari o zračenju, ali ono je jako zagonetno predmet stalnih ispitivanja i u stvari sredstvo koje koristimo da bi ispitivali mikrosvijet, makrosvijet i tako dalje. Znači, ono je naš nekako način da komuniciramo sa jako malenim, sa jako velikim i nosi u sebi svu informaciju koju mi, naprijed, astrofizika, ja mislim da mogu slobodno reći da nema drugih izvor načina da se dođe o informacijama o svemiru, nego upravo preko zračenja radiovalova, ultraljubičastog zračenja, X zraka, gama zraka itd. Evo, ja ću tu završiti, pa bilo bi mi drago da kroz možda pitanja nastavimo diskusiju ako sam vas potaknuo na razmišljanje o ovim stvarima. Hvala. Evo, je li ima nekakvih pitanja ili je li bilo dosadno, nerazumljivo ili je li bilo nekakvih? Zašto nebo plavo? Molim? Zašto nebo plavo? A zašto nebo plavo? Je li neko zna zašto nebo plavo, šta se događa? Ko je kriv? Da li, evo, na primjer, ako se idemo svemirskim brodom i idemo dalje od zemlje, ili znate možda kako će nebo izgledati? Koje boje je nebo? Jer nebo uvijek plavo. I kad smo jako daleko od zemlje, jako daleko od svega, hoće li nebo biti plavo ili će biti neke druge boje? Jer neko zna odgovor? Molim? Neće, onda kako, šta misliš koje boje bi mogli? Bijele boje. Šta ti kažeš? Ante, ili ti znaš koje boje? Da. Crne boje. Zašto bi bilo crne boje? Zato što u stvari, da, znači nebo nije plavo, nego i crne boje. E sad, šta mislite, kako bi, odakle dolazi ta plava boja? Ko može biti krivac? Ko može biti? Molim?
Ne, mislim, svo svjetlo koje mi vidimo je, mislim, sunce je glavni krivac za sve, ali zašto isto tako mi smo, gledajte, ako smo malo dalje od zemlje, dovoljno daleko od zemlje, isto tako sunce postoji. I mi vidimo sunce, ali nebo je crno. Koje, znači, sunce je odgovorno za svjetlo, ali ko je odgovoran za plavu boju neba? Šta drugo, molim? Da, šta od zemlje? Šta od zemlje? Molim? Molim? Ne, ne, nije refleks. Ko ima još neko? Šta? Molim? Sloj atmosfere. Znači, svjetlost prolazi kroz atmosferu. Znači, sa svjetlošću se nešto događa. Znači, atmosfera je glavni krivac. A šta se sa svjetlošću događa? Dobro, ono što se događa je malo komplicirano. Ja ću sada koristiti neke tehničke izraze, ali događa se raspršenje. E sad, šta je raspršenje? Znači, raspršenje, znači, ovisno o dimenzijama čestica koje tvore atmosferu, nešto se sa svjetlošću događa. Ali to što se događa ovisi o valnoj duljini te svjetlosti. Znači, to zovemo raspršenje. Ona, znači, a valna, i to ovisi, to su takozvano Rayleighovo raspršenje, koje je strašno ovisno o valnoj duljini. I što je manja valna duljina, to se raspršenje, što je raspršenje veće. Prema tome, plava boja koja je plava i ljubičasta, u stvari trebala bi biti, nebo bi trebalo biti ljubičasto, ne plavo. I mislim, nebo, kada bi imali dobre, to ovisi, to je malo posljedica naših oka. Mi smo puno osjetljivi na plavu boju nego na ljubičastu boju. Ali najviše se raspršuje ljubičasta boja. Prema tome i to bi trebalo, mi bi tako trebali vidjeti, ali budući da su mi najosjetljivi na plavu boju, a onda je sljedeća koja se najviše raspršuje plava boja, onda mi vidimo kao plavu, zato što druga svjetlost prolazi kroz atmosferu bez raspršenja, a samo se plava najviše raspršuje. A zašto onda vidimo, a zašto je onda na večer nebo crveno? Što se sad tu događa? To je opet isti fenomen, potpuno isti fenomen, samo je prolazak svjetlosti kroz puno, puno deblji sloj atmosfere. Jer kad vidimo, na primjer, u podne, kad vidimo vertikalno, on prolazi kroz najtanji sloj atmosfere, a kada je tangencijalno, on prolazi kroz deblji sloj atmosfere. Prema tome, tada se i ove druge boje raspršuju. Jedina koja se ne raspršuje i koja se najmanje raspršuje, to je ona najveće valne duljine, to je crvena. Prema tome, kroz atmosferu prolazi ujutro i na večer samo crvena boja, zato je na večer jutro je crvena boja. A inače je plava boja. Evo, to je to. Zašto su oblaci bijeli? Zašto oblaci? Da li se taj fenomen događa na oblacima? Znači, raspršenje se događa na oblacima, ali to nije potpuno isto raspršenje. Zato što su čestice na kojima se vode, na kojima se raspršuje svjetlost, su puno veće i onda se sva svjetlost raspršuje. I onda ih mi vidimo kao bijele. A nema selekcije, to nije ista vrsta raspršenja. Prema tome, zato sva boja se raspršuje, onda to mi vidimo, to je kao kad imate neku vrlo grubu površinu i onda sve ide koja ne reflektira dobro, nego raspršuje svjetlost u različitim smjerovima, onda to vidimo kao bijelu boju. A inače je jako interesantno zašto su neka tijela transparentna, zašto je voda transparentna, zašto, na primjer, boja nema, zašto voda nema nikakvu boju, zašto neka tijela imaju boju. Znači, voda je transparentna, šta bi rekli zašto? Zašto voda nema nikakvu boju? Da nema raspršenja, nema nikakvih, jer može biti i nekakvih drugačijih, kompleksnih odnosa sa svjetlošću, a to je i apsorpcija i emisija. Znači, nema nikakve interakcije sa svjetlošću voda, zato što njezine karakteristične linije, kao što smo vidjeli ono za vodik, se ne nalaze u vidljivom području, nego infracrvenom i ultraljubičastom području. Dakle, tome kad, evo, naprijed ovdje vidimo, nešto što je jako interesantno. Jer vi znate koji je najvažniji staklenički plin.
Mislim, o tome, o globalnom zagrijavanju se jako puno govori. Tako. Koji je najvažniji i daleko, daleko najdominantniji staklenički plin? To je tu sad napisano. Šta mislite? Molim? Ugljikov dioksid. Ne. Onda monoksid. Ne. Dioksid je važan, ali monoksida nema puno. Ali tu piše, vidite, voda. Evo, gledajte. Vidite. Ovo ovdje, ovo žuto, je zračenje koje dolazi od sunca. A ovo crveno je zračenje koje mi primamo na zemlju. Ovo ovdje je vidljivo područje, znači, što je nama važno. A ovo ovdje je infracrveno područje, ovo ovdje je ultraljubičasto područje. I sada vidite da u infracrvenom području postoji jako, jako, jako velike apsorpcije. Da nema vodene pare u atmosferi, temperatura na zemlji bi bila negdje 20-30 stupnjeva niža i apsolutno ne bi mogli živjeti ovako. Život se ne bi razvio u ovakvom obliku. Da nema vode u atmosferi. Znači, najvažniji, daleko najvažniji staklenički plin je voda. I ovo ovdje su karakteristične, vidite, sve ovdje piše H2O, to su karakteristične područja gdje voda apsorbira. Ona strašno puno apsorbira u vidljivom, u infracrvenom području, a ovo ovdje, vidite koliko malo, ovo je CO2 koji tu doprinosi, i ovdje je kisik koji doprinosi, i ovdje je ozon u ultraljubičastom. Ovo znate da je ozon strašno važan, da nas on štiti od ultraljubičastog zračenja. Da nema ozona, recite. Znači ovo žuto, ove rupe, znači... Pa o tome ja govorim. Sve ove rupe ovdje su posljedica apsorpcije molekula koje se nalaze u atmosferi. Znači, samo da kažem još točno šta znači staklenički plin. Staklenički plin znači, između ostalog, da sa sunca nama dolazi zračenje i energija i u vidljivom području, a onda, kao što sam prije rekao, zemlja emitira zračenje u svemir. Ona emitira u ultraljubičast, u infracrvenom području. Kao što je ovdje prikazano da zračenje ne dolazi iz, na ovim valnim duljinama, ne dolazi na zemlju, tako isto i zračenje koje emitira zemlja ne odlazi u svemir u ovom ovdje području. Znači, postoji to je efekt staklenika. Kad pokrijete nešto sa staklom ili sa plastikom, onda unutra se održava temperatura koja je viša nego što je vani i po zimi. Zato se pokrivaju sa staklom. Zato što infracrveno zračenje ne izlazi. Niti dolazi od sunca, niti ono koje emitira zemlja ne izlazi. Znači, ovo ovdje, znači ove žute, ovo što ste vi pitali, ovo žuto područje su apsorpcijske linije koje su odgovorne za neprolazak infracrvenog zračenja kroz atmosferu. Znači, zato što su to vibracijski spektar molekule vode. Zbog vibracije molekula apsorbira. Evo, znači, nama kad god o nekom materijalu razgovaramo, strašno su nam važna njegova optička svojstva. Zašto su, na primjer, zašto su metali neprozirni? Zašto su neka druge tvari koje su prozirne? E šta stvara boju? Šta je odgovorno za boju nekih tvari? I to su, evo, stvari kojima se kemičari koji stvaraju nove boje i tako dalje, oni se s tim bavaju. Ali evo da ne budu preduhi odgovori, imate nekakva još pitanja? Možete o fotonu. Ozonska rupa i cijeli problem u stvari iz ovoga proizlazi da potiče samo s aspekta zaštite ljudi od ultravioletnog zračenja. Znači, a nema veze sa zagrijavanjem i porazom. Znači, ozonska rupa, to je jedna druga priča.
Znači, to je priča zaštite. Ultraljubičasto zračenje je zračenje velike frekvencije, velike energije i jako je opasno. Vidite, sve više imamo problema. Izaziva rak kože i tako dalje. Znači, zašto? Zato što je to, te fotoni velike energije interagiraju sa DNA, modificiraju naše stanice i tako dalje. Mogu izazvati rak i tako dalje. Ta priča je nezavisna o stakleničkim plinovima. Znači, freon koji se koristi u hladnjacima, on reagira sa ozonom. Ozona nema jako puno, on se nalazi u određenom sloju atmosfere i on je jako izvrsna zaštita od, evo, to je ovo što je tu prikazano. Elektromagnetsko zračenje najviše energije i ozon apsorbira to. Znači, to je jedna stvar. Ovo o stakleničkim plinovima se odnosi na ovaj ovdje dio, na infracrveno zračenje. To je sasvim drugo područje i druge molekule i tako dalje, sasvim drugi fenomen. Ulaze i fotona. Da. Masa od tih banja vezana uz energiju. Da. Znači, pitanje koje mi postavlja jako filozofsko pitanje. Znači, vi postavljate sljedeće pitanje. Da li mi vjerujemo matematici koju koristimo? Da li mi pravimo razliku? Da li postoji? Znači, gledajte, to je jako duboko pitanje i zahtjelo bi da još 2 sata diskutiramo samo o tom pitanju. Znači, da li ljudi koji se bave sa znanošću, da li vjeruju matematici koju koriste? Jer vi implicite u vašem pitanju se postavilo razlika između onog što mi matematički dobivamo i ono što je stvarnost. Mislim, da li mi možemo vjerovati ono što nama matematika kaže? Ja ne znam, evo tu ima i drugih znanstvenika, pa mogu oni reći što misle. Ja mislim da je to opasno i nemoguće da se napravi takva razlika. Gledajte, ako ja ne bi vjerovao u ono što meni matematika kaže, onda se ja s time uopće ne bi bavio, jer bih rekao da je to previše, mislim, gdje bi stavio granicu? Ja mislim da svaki znanstvenik vjeruje apsolutno više matematici. Evo, to je onaj primjer što sam vam ja prije sa Poissonovom točkom pokazao, koju možemo poslije prodiskutirati. Znači, Poisson je sljedeći matematiku ili matematičko razmišljanje izveo jedan zaključak kojima svima izgledao apsurdan. I onda su išli praviti mjerenje. I onda su se ta pretpostavka se pokazala točno. Gledajte, ako vi iz neke teorije, matematičkim, dozvoljenim matematičkim postupcima, dođete do nekog rezultata i taj rezultat se ne potvrdi, onda ta teorija više ne vrijedi. Prema tome, ja ne razumijem do kraja vaše pitanje ili malo karikiram. Razumijem što hoćete reći. Vi kažete, je li mi možemo vjerovati masi nešto, mislim, E jednako mc na kvadrat je povezana masa, energija i tako dalje, jer to istina ili nije istina? Ja samo mogu reći, ta teorija je puno bolja teorija od Newtonove teorije ovih čestica. Dala je sva predviđanja, niko nije opovrgnuo tu teoriju. Newtonova teorija je opovrgnuta. Ona koja je najrazumljivija, najjednostavnija i tako dalje. Ona nam daje neku sliku sudara ovamo, namo. Ali ta teorija je opovrgnuta. Ta teorija se nije pokazala točno u nekim slučajima. Oni koji se bave u CERN-u sa sudarima ovih čestica, oni apsolutno koriste teoriju relativnosti i koriste kvantnu teoriju. Prema tome, razumijete, ja vama, ne možete vi reći, ne, to mi samo tako zamišljamo i mi se to pravimo kao da je to tako, ali u stvari mi ne vjerujemo u to. Mi moramo, kao što, na primjer, moramo vjerovati u crne rupe, moramo vjerovati, ali s druge strane, postoji teorija kao što je, na primjer, string teorija, koja nije potvrđena eksperimentom i apsolutno to nije znanstvena teorija. Zato što nema sve atribute koja znanstvena teorija mora imati. Ona nije provjerljiva današnjim eksperimentima, bez obzira što se neki znanstvenici s time bave, to je na nivou čiste matematike. Ali teorija relativnosti apsolutno
je dokazana, dokazljiva i kad prvi, evo na primjer, to je pred nekoliko dana, sjećate se, bilo je rečeno da su nađeni neutrini koji se gibaju brže od brzine svjetlosti u Gran Sasu u Italiji. To je bilo na svim, u svim novinama. Da je to otkriveno, onda bi bila ogromna revolucija. Mislim, ja sam sreo, nisam sreo skoro ni jednog fizičara koji je u to vjerovao. Apsolutno su prerano izašli sa nekakvim rezultatom koji nije bio provjeren. Na kraju se ispostavilo da je nekakav kabel koji je sigurno nije bio uključen, da je bio kriv za nekakve krive rezultate. I ti ljudi koji su tu krivu vijest objavili su imali jako, jako velike reperkusije. To je sankcionirano jako, mislim, oni su tvrdili nešto da je to bilo točno što su oni tvrdili, onda bi sve ovo o čemu sam, mislim, puno stvari o kojem sam ja danas govorio, ne bi bilo točno, jer teorija relativnosti ne bi vrijedila. Mislim, ali to sad možete shvatiti jako tragično ili kao to otvara neke nove prostore, ali mislim, ja mislim da svaki fizičar muči se puno da nauči matematiku i tako dalje, ali stvarno joj i vjeruje. Ja ne znam, evo, profesor Žarnić kao logičar može dovesti u pitanje to. To su apsolutno filozofska pitanja. Ovo je mene eksperiment zanima. Jesam ja dobro shvatio? Imam jednu... Da, znači ovo je laserska zraka. Sad možemo ponovno ovo isključiti. Znači, laserska zraka dolazi ovdje s ove strane. Znači, laserska zraka, hoćeš Matko probat, ne znam da li se to dobro vidi. Znači, evo ovdje... Možemo mi ustati. Da, možete i možete pogledati. Možemo vam s ovim i završiti. Evo, gledajte, vidite, ovo je laserska zraka. Ovdje je jedna špenadla, ne znam kako se kaže na splitski. Znači, ova jedna što se za krojačice koriste za pribadača. Znači, ovdje je pribadača koja je zabodena i ovdje, znači, hoćeš, Matko, probati ovo malo bolje namjestiti. Znači, i sad ćemo, ona dolazi, evo, tu je sjena, daj, probaj. Znači, vidjet ćemo sjenu, ove pribadače. Misliš da se sad... Aha, to se isto i ovdje vidi. Aha, evo ovako. Gledajte, vidite, pribadače je ovo crno tu. A ovdje se vidi, ovdje laser direktno dolazi. Ovdje dolazi direktno, ovdje je pribadača. I u sredini ove pribadače, gdje je ova tamnje, vidite, vidi se krug laserski i vidi se dio sjene od pribadače. I u sredini ovdje vidite je jedna mala, mala svjetla točkica. Znači u sredini sjene se nalazi jedna svjetla točka. Znači svjetlost ide oko pribadača. Svjetlost ide oko pribadača i to se onda objašnjava da se valovi koji se idu oko pribadače se poslije zbrajaju. Interferencija se pojavljuje u centru, ali nigdje drugdje, jer interferencija, mislim, oni se nije dovoljno jaka, ali morate imati vrlo dobro... Sad se bolje vidi, jer je veća. Evo da, sad se vidi, evo vidite, ovdje u sredini, vidite, u sredini ima ova točkica. Mislim, ta točkica, mislim, vama ne mora previše značiti, ali apsolutno, to je čitava revolucija. Kako u sjeni, usred sjene, možete imati svjetlo? Ali to bi značilo da onda svjetlo... Zaobilazi? Zaobilazi, kako bi rekao, kao strujanje fluida. Apsolutno. Mislim, to je strujanje. To jesu neki određeni valovi i koji se onda poslije dobro... Mislim, to je isto što je, gledajte, valovi najbolje možete shvatiti kad u luci, kad je nešto iza lukobrana, pa se ljuljaju ovi brodovi. To mi zovemo difrakcija. Znači, svjetlost i valovi zaobilazi prepreke. Ali ovo ovdje je činjenica isto tako, ovo je posljedica difrakcije. Znači, to se je objašnjava u okviru takozvane Huygensove teorije. Svaka točka, svaka ova točka na površini kuglice je kao izvor novog vala. I to su sve koherentni valovi. Morate imati jako savršenu kuglicu i onda se oni zbrajaju nekim mjestima, nekim mjestima se oduzimaju. Ali ovdje je najveći efekt u samom centru. I to proizlazi direktno iz teorije relativno jednostavno. Ali mislim, ono što je nevjerojatno, to su ljudi dobili, to ono što vi mi postavljate pitanje, je li matematika vrijedi ili mi vjerujemo matematici. Mislim, ovi ljudi nisu vjerovali matematici, pa su išli napraviti eksperiment, ali je matematički rezultat bio potpuno provjerljivo
i mora se provjeriti. To je, fizika je prije svega empirijska znanost, zato sam htio, bez obzira što sam teoretičar i nisam baš jako spredan oko eksperimenta, sam htio da vidite nekoliko eksperimenta. Je li se ovaj primjer eksperimenta uklapa u ono što je rekao, povremeno naiđe se u medijima. Imate prepreku, laserski zrak koja ide na prepreku i sad ona de facto zaobilazi tu prepreku i na nekoj udaljenosti, ovisno o valnoj duljini, ona se dobije se rezultat. Kako bi rekao? Ma mislim, valovi... Pri balaču, tako možda može biti kugla od, ne znam, pernija. Mislim, ja mislim da i postoji određena granica, to je vezano, ja sad ne znam točno, vjerojatno određena kugla, dovoljno velika. Ja mislim, to treba usporediti dimenzije tog tijela kojeg se zaobilazi sa valnom duljinom zračenja. Ako su veliki nesrazmjer, gledajte, valovi, morski valovi su duljine nekoliko metara, ulazak u luku je ne znam, 50 metara, to su sve iste veličine. Ako bi val bio milimetarski, a širina vala, a širina luke ili ulaska u luku bi bila kilometarska, onda se taj efekt bi bio zanemarljiv. Razumijete? To treba da bude srazmjerno. Ako bi bila prevelika, ja očekujem da kad bi bila prevelika kugla, onda u jednom trenutku treba biti po prilici iste redove veličine. Znači, to je pitanje valne prirode i zato to se može objasniti samo sa valnom prirodom. Samo izvolite. Mislim, evo, ne, samo vi izvolite. Mikrovalne pečnice koje ste spomenuli. Mikrovalne čestice. Ja sam rekao mikrovalne pečnice. Pečnice, da. Kako se postiže da mikrovalovi ne izlaze iz pečnice van? A mislim da su to refleksne ove dimenzije mikrovalova. Ne, ovako, ja nisam tehnolog, ali ja mislim da postoji reflektirajuće. Imate materijale gdje se jednostavno mikroval odbije. Da. Ne, ali ja mislim da mikrovalovi su stojni valovi. Kroz ta vrata postoji jedan određeni škrip, da tako reći narodski, postoji jedan prorez kroz koji nešto sitno može proći, odnosno izaći. Da, gledajte, valovi se generiraju ne u ovom smjeru, nego u ovom smjeru. Da, paralelno. I kao završite konop na zid, pa onda titrate. Da. Mikrovalne pečnice imate stoni val, mikrovalno. Da. Imate predmet koji je u sredini pečnice, na primjer, pile, napamet. Stavite veliku čokoladu, stavite. Da, da, možete. Da. Samo skinite foru. Da. Stavite veliku čokoladu u mikrovalnu pečnicu i uključite. Onda ste vidjeti da se čokolada otapa samo na jednom mjestu. Da. Znači... Upravo trbuh stonog vala. Da. Znači, vi pomoću tog eksperimenta, to je jako jedan lijepi eksperiment za one koji vole čokoladu, rastopit će se čokolada samo na nekim mjestima i točno kad izračunate udaljenost između dva mjesta gdje se rastopila čokolada, točno možete izračunati valnu duljinu. Jer je to u mikrovalnom području nešto što je duljine nekoliko centimetra, 10 centimetra i tako dalje. Prema tome i to vidite točno da su to stojni valovi i mislim, apsolutno, jer vi, ja znam što vi hoćete, to je sigurno jako opasno i to će utjecati na nas. Znači, ja bih mogao to, recimo, kad bi imao instrument, ja bih to mogao mjeriti. Ne, pa možeš se, evo, da. Pa a da li vidite... Da nešto ipak kroz tu... Izmjerite i provjerite, provjerite. Ne može proći, zato što je stojni val, ovo što je. Da, on je... Radio pojedini samo mjesto. Ali zašto bi... Stojni valovi postoje i u drugim područjima, obično. Ali postoji, osim pojave stojnih valova, postoji razne refleksije od ovoga, od onoga i tako dalje. Prema tome, ne vidim zašto prosto pukotinu koja je okolo naokolo, ne bi ništa moglo... Gledajte, ono pile, vi hoćete okriviti pile za to što hoće izaći van. Smrznuto pile. Gledajte, smrznuto pile nije dobar reflektor
za mikrovalno područje. Gledajte kako se stvari zagrijavaju. Stvari se mogu zagrijavati na tri različita načina. Kako ste učili, kondukcijom, konvekcijom i zračenjem. Znači, ovo ovdje je način zagrijavanja preko zračenja. I te zrake postoje longitudinalno, ne postoje okomito na vrata, nego su u ovom smjeru. I ona međudjeluje sa tom materijom. Ovo što poslije emitira ova pile koje se zagrijava, ona opet emitira neko zračenje. Ali to više nije mikrovalno zračenje, ono emitira zračenje koje odgovara njegovoj temperaturi. To je u to nije više iste valne duljine, nego puno kraće valne duljine. To je, znači, taj mehanizam šta pile radi i šta izlazi. Vi osjećate da neka toplina izlazi iz, neko zračenje izlazi iz ovoga, ali to nije mikrovalno zračenje. Tako da, ja mislim da se ne morate bojati. Osim toga, mikrovalno zračenje, mislim, da, vi se možete pobojati, da ćete se vi početi zakuhati pokret mikrovalne pećnice, razumijem? Da vi ne počnete ono se jako zagrijati. Da, mislim, to ne odgovara. U neke druge namjere. Da. Je li ima još pitanja? Evo, bilo bi mi drago da, ali evo, dosta smo, možda da i ne. Ovo. Da, mislim, ako ne pogaša, ono nema. Ovo. Da. Evo, ja vam svima zahvaljujem još jedan put. Bili ste dobra publika. Hvala vam.